Hvala Isus i Marija, lijepo pozdravljam urednika Glasnika mira, gospodina Krešimira Šego u emisiji Pod poti, putevi po Hrvatsko. Dobrodošli. Hvala. Molim vas lijepo da se našim gledalcima predstavite, a ja bih napomenuo da poznajem kuću gdje ste počeli i pisati, tako da niste samo urednik, jeste tudi i pisatelj. Molim lijepo da se nam predstavite. Ja sam rođen u Međugorju 1950. godine. Osnovnu školu sam završio u Međugorju i susjednom Čitluku, srednju školu u Čapljini, a fakultet u Sarajevu. Profesor sam sociologije i filozofije. Kao dječak počeo sam pisati i do danas sam objavio 7 knjiga pjesama. Također sam objavio i 2 knjige kratkih priča za djecu, te također pjesme za djecu. Urednik Glasnika mira sam već 4. godinu od njegova prvoga broja. Do danas je objavljeno 43 broja mjesečnika Glasnika mira. Kako je, zašto je stao Glasnik mira u Međugorju? Pa, jednostavan je razlog, naime Međugorje je mjesto u koje dolazi toliki broj ljudi, hodočasnika iz svih krajeva svijeta i htjeli smo imati mjesečnik koji izlazi upravo ovdje i piše o svemu što se događa u našem mjestu, tako da ljudi mogu imati informacije sa izvora. Ovo je vrlo lijep glasnik. Molim da predstavite našim gledalcima kako je nastao ovaj glasnik od početka do tada kada ga možemo uzeti u ruke. Možda će biti interesantno za naše gledalce kako to da nastane. Dakle, ideja o Glasniku mira stara je već 19 godina. Nju je imao pokojni fra Leonard Oreć, koji je bio 90. i 89. župnik u ovoj župi. Bilo se počelo pripremati njegovo izdavanje, tada ne kao Glasnik mira, već kao glasilo ovoga mjesta, ali je nažalost došao rat i odustalo se od svega, zapravo se nije realizirala ideja. Poslije toga izlazio je Glas mira u Zagrebu, koji je također govorio o Međugorju i međugorskom fenomenu, a prije 4 godine u našem uredništvu u Informativnom centru Mir Međugorje zaključili smo i odlučili da počnemo izdavati mjesečnik na hrvatskom jeziku koji će govoriti o svemu onome što se ovdje događa, u kojemu će ljudi imati neposrednu informaciju o svemu u Međugorju, o međugorskom fenomenu najšire rečeno. Nažalost, Glasnik izlazi još samo na hrvatskom jeziku,
premda postoje ideje da se objavljuje na više svjetskih jezika. Naravno, to je skopčano sa puno problema, treba naći dobre prevoditelje, nadam se da će i to uskoro biti riješeno. Imate i dio ovog glasnika i na internetu, da se vidi, a ne? Da, imamo. Cijeli glasnik imamo na internetu. Na našim stranicama to je www.međugorje.hr. Gledajte, kad nastane ovaj časopis, možda prvo treba kako izgleda sva procedura od početka do tada kada mi uzmemo ovaj glasnik u ruke. Dakle, mi imamo uglavnom stalne suradnike, ali imamo i suradnike koji objavljuju u pojedinim brojevima. Ja bih pošao od toga da on ima svoju stalnu strukturu uređivačku, a to je uvodnik i promišljanje u svakom novom broju. To je također komentar poruke od prethodnog mjeseca, gospine poruke, meditacija, razgovori sa hodočasnicima i ljudima koji su nešto posebno doživjeli u Međugorju ili biskupima ili ljudima koji više puta dolaze kao hodočasnici. Također imamo vrsnu fotografiju. Isto tako imamo i rubriku iz života crkve, gdje se piše onome što se događa u našoj crkvi, u katoličkoj crkvi. Isto tako imamo stranice vijesti, najave i obavijesti gdje se piše o onome što se u Međugorju događa između dva broja i najave onoga što će se uskoro događati. Također imamo i stranice hodočasničke staze u kojima naše čitatelje upoznajemo sa svetištima diljem svijeta i tako dalje i tako dalje. Kad se sve pripreme tekstovi, pripreme se fotografije, onda to kao i obično ide grafičkom uredniku koji priprema grafičko uređuje list. Nakon toga ide tiskanje i mi uvijek, naša dinamika izlaženja do 8. u mjesecu da je list gotov i da je otišao na adrese. Imamo različite načine distribucije. Glavna je da veliki broj čitatelja list naručuje pretplatom, a ostali kupuju u crkvi, u suvenirnici, knjižari i tako dalje. Što se vam kažu hodočasniki u intervjuima, kako doživljaju Međugorje? Općenito govoreći, zapravo glavno što se može kazati o doživljaju hodočasnika jest to da ovdje svi nalaze mir. Ljudi dođu sa različitim problemima, a kad se nađu u Međugorju, onda doživljavaju jedan mir koji nigdje nisu doživjeli. To nam govore od običnih ljudi do uglednih književnika, glumaca i različitih zvanja športaša koji su ovdje boraveći doživjeli mir. I u stvari tu se mijenja način života tih ljudi. Vi ste i rođeni u Međugorju, možda kako se sjećate kad ste bili dijete i možda da navežemo šta nam želi Gospa kazati o njezinim preporukama. Od prvoga dana ukazanja Gospa, koja se predstavila kasnije kao kraljica mira, pozvala je na mir, na molitvu za mir. Kad su ukazanja počela 1981. godine, pa nitko ovdje, ali vjerujem nigdje u bivšoj državi, nije razmišljao o nekom nemiru, niti je osjećao nemir. Ako se nešto događalo, rat i zlo, to je bilo daleko u svijetu. I svi smo se mi pitali šta znači poziv na mir. Poziv na mir, Gospina prva poruka je, dakle, molite za mir, živite mir, postite za mir i tek kasnije mi smo bili svjesni
što je značila Gospina poruka i njezin poziv za mir. Što znači riječ Gospina škola ljubavi? Fra Slavko Barbarić, fratar koji je dugo godina bio u ovoj župi, koji je radio s hodočasnicima, napisao je 15 knjiga o Međugorju. I sam, boraveći u Gospinoj školi ljubavi, napisao je i knjigu u Gospinoj školi. Znači, Gospina škola ljubavi polazi od onih malih koraka. To je molitva za mir, ispovijed, post, svakodnevna krunica i odnos prema svakom drugom u jednome mirnom i u životu koji jednostavno stvara ljubav i stvara mir. To je Gospina škola ljubavi, a njen konačno značenje je da nas u toj svojoj školi Gospa vodi svome Sinu Isusu. I to se gotovo naglašava u svim porukama koje Gospa daje u Međugorju. Vi se vjerojatno sjećate prvi dan ukazivanja naše Gospe u Međugorju. Šta vama znači Križevac, Brdo, ukazivanje Sveta Misa i crkva? Sjećam se vrlo dobro tih dana. To je bio je vrući lipanj 1981. godine. Dogodilo se iznenada i sve ljude je potaklo da počnu više molitvi, više ljubiti i vraćati se onoj načinu vjerskog života kada smo mi imali u našoj tradiciji stoljećima. Koji pa su pravzapravo ovi plodovi Međugorja? Vjerovatno su plodovi Međugorja i razna obraćanja i sve ovo što sada vidimo u Međugorju. Ponajprije plodovi Međugorja su duhovni plodovi. Sa svih kontinenata i svih krajeva svijeta dolaze ljudi koji u Međugorju, poneki od njih, prvi put susreću takav mir i takav način molitve. Svjedoče nam, evo, to je u mnogim razgovorima koji su objavljeni u raznim knjigama i listovima, a mi ih objavljujemo također i u Glasniku mira redovito. Ljudi nakon 20, 30, 40 godina dolaskom u Međugorje idu na svetu ispovijed. Ja sam i sam mogu biti svjedok, a može i svako ovdje tko živi i tko hoće vidjeti, da recimo nakon talijanske mise ili francuske mise ili mise na engleskom jeziku, hodočasnici izlaskom iz crkve traže svećenika da se ispovjede. A opet mnogi biskupi i svećenici su kazali da ako hoće netko shvatiti Međugorje od svećenika, onda treba sjesti u ispovjedaonicu i tek će tu shvatiti što znači Međugorje. Dakle, to je obraćenje. I evo, ako ćemo samo o golim činjenicama, onda se treba kazati da je u minulih 28 godina, a statistike se vode negdje od 85. godine 6. Međugorje je posjetilo preko 40 milijuna hodočasnika, domaćih i inozemnih, da je u njemu bilo preko 260 biskupa, pričešćeno 23 milijuna vjernika i da je u svetim misama u večernjem molitvenom programu sudjelovalo preko 515.000 svećenika. To su plodovi Međugorja. A plodovi Međugorja su i molitvene zajednice u svijetu koje su nastale na temelju i poticajem Gospinih poruka. Te molitvene zajednice se nalaze na svim kontinentima, pa može se kazati i u velikom broju župa. Navest ću samo jedan primjer. Prošloga proljeća imali smo jednoga mladog svećenika, Dominikanca iz Amerike, koji je zvanje dobio u Međugorju.
Kad je završio, kad je zaređen za svećenika, njegove starješine su ga dale u jednu župu u kojoj je radio s mladima. Kad je tamo došao, iznenadio se kad je u cijeloj župi, ali i cijeloj biskupiji vidio da mladi imaju svoj festival sličan Međugorju, po uzoru na Međugorje. Poslije toga otišao je u Afriku na nekoliko godina gdje je s mladima također organizirao Mladi fest, Međugorski festival mladi na kojemu sudjeluje tisuće mladih. Isto tako treba kazati, a to su također vanjski pokazatelji, u Panami je davno prije 20 godina napravljena crkva ista kakva je u Međugorju. Takva je crkva napravljena i Križevac i križ, u Malaviji u Africi, u Kazahstanu Križevac, a ove manje kapelice i ostalo da i ne spominjemo. Dakle, plodovi Međugorja su dalekosežni. Oni dolaze do svih ljudi u svijetu. I isto ste sa ovim glasnikom mira ćete našim čitateljima sve ovo da obaveste i vjerojatno ćete pisati i u sljedećem broju i o Mladim festu u Međugorju. Kako vi vidite mlade koje dolaze u Međugorju? To je vjerojatno jedan lijepi osjećaj. Pa, to je nešto neobjašnjivo u stvari i ne može se prenijeti taj osjećaj koji se ima za vrijeme Mladih festa. Najprije treba kazati da je početkom kolovoza u Međugorju, kao i cijelo ljeto, vruće, temperatura je ponekad i 40 stupnjeva, a mladi su na suncu od 9 do 12 i opet od 3 do početka krunice u 6 sati. Oni pjevaju, mole, slušaju svjedočanstva, sami svjedoče. To ozračje, ta radost koja se osjeća među desecima tisuća mladih je jednostavno ono što potiče čovjeka da se upita što nam govori kraljica mira u Međugorju. Kako si kupiti i naručiti vaš glasnik mira u inostranstvo? Zato neće samo da nas gledaju preko televizije u Sloveniji, nego nas prate i preko katoličkog web sajta RKC u inostranstvo. Kako bi možda i Hrvati i Slovenci koji su u inostranstvu, kako si može da si kupio i naručio vaš glasnik mira u inostranstvo? Jednostavno je naručiti glasnik mira, to je napisati pismo glasnik mira Međugorje i poslati svoju adresu otkada se želi biti pretplatnikom. Također, znači iz svih krajeva svijeta, iz Hrvatske i Slovenije, ali isto tako danas smo započeli suradnju sa televizijom iz Zagreba, gdje svatko može iz Hrvatske i Slovenije na vrlo jednostavan način može pretplatiti se na glasnik mira. Znači, televizija Zagreb, adresa je Kapitol 26, 10.000 Zagreb. Ja bih vas svejedno zamolio, zato što ste pisatelj, možda bi, koja knjiga vam je, oziroma pjesma vam je možda najdraža i ako želite bih vas zamolio za naše gledalce i možda da koju pjesmu i nama kažete. Križevac. 1933. Isusu Kristu, otkupitelju ljudskoga roda, u znak svoje vjere, ljubavi i nade, podigoše otac Bernardin Smoljan župnik i župa Međugorje. Od svakoga zla oslobodi nas, Isuse. Oni koji su miješali beton i na leđima iznosili vodu, utiskivali tragove ubrdo, mirišu na jasen i cmilje. Oni koji su ti hodočastili u svanuće i prvu nedjelju po maloj Gospi sa groznom grožđa i komadićem kruha u zavežljaju. Opet u tvom podnožju mole sada križni put. Pridrži nas pod križem dok padamo
pridigni nas u ranama dok ga nosimo, otkupitelju ljudskoga roda, bdi na svakoj postaji. Ja znam da će sada naši gledalci kazati da je to vrlo lijepa pjesma. Ja bih se vam zahvalio da ste jo pročitali za naše gledalce emisije Putevi pod poti. Sad bih vas zamolio da nam kažete koje pjesme, oziroma knjige ste sve o pjesmama napisali i vjerovatno ih je bar u ovoj godini tudi nešto nastalo. Objavio sam zbirke pjesama Žeć pojilišta 1973. godine, potom zbirku pjesama Stojna kuća, poslije toga Vrijeme letjelica, Hrvatska tišina, Svijeća pod križem i također sam objavio knjige priča za djecu Latice i Malene priče. Objavio sam i skupa sa Flamiljenkom Stojićem, uglednim hrvatskim književnikom, zbirku slikovnica koju je ilustrirao poznati slikar Saša Zjagin, zove se Anđeli moji. To su međugorske teme i međugorske slikovnice, ali sam objavio i knjigu Vrijeme milosti. To je razgovor sa Fraslavkom Barbarićem i Vidjelicom Vickom Ivanković. Objavio sam i knjigu o ukazanjima koja se zove Gospina šaputanja. Ona je prevedena i ona i razgovor sa Vickom i Fraslavkom na 7 jezika. Se mogu i ove knjige da se kupe? Gdje se mogu da se kupe? Mogu se kupiti u knjižarama i mogu pogotovo u Međugorju. Zahvalio bih se vam na razgovor, a što bi želi položiti na srce našim gledalcima emisije Pod poti? Na kraju, bilo je prijatno pričati sa vama, ali i došao je kraj. Što bi položili na srce našim gledalcima? Kada čitao da sam objavio i knjigu o Fraslavku Barbariću, zove se Fraslavko. To spominjem na ovo vaše pitanje stoga što je Fraslavko uistinu mnogima učitelj kako treba živjeti po Gospinoj poruci. Svim gledateljima bih poručio da jednostavno treba čitati Gospine poruke i moliti. Zahvalio bih se vama na razgovoru i poželio sve dobro u vašem radu i svima koji pripremate ovaj odličnik Glasnik mira i vjerujem da će i dobiti još više čitavca, više nakladu i neka vas Bog u vječnosti za sve ovo dobro što radite za naše ljude, malog čovjeka koji čita, da vam Bog naplati u vječnosti. Zahvaljujem i pozdravljam sve gledatelje i sve slušatelje u Sloveniji i svugdje gdje jesu i ja vama želim puno dobrih emisija i puno gledatelja. Hvala lijepo, lijepo pozdrav svima iz Međugorja i čitajte Glasnik mira iz Međugorja. Hvala lijepo, hvala Isus i Marija. Najlijepi. Kad kleknem pred križem, manji od zrna maka, i priznam ti Bože da vjera je jaka, al me kušnje ponekad pobjeđuju, al još se nada da pozvaćeš me k sebi nekada, jer davno si me već otkupio. I opet se borim napuklim srcem i mačem, da ti se svidim i kada plačem, jer mi duša samo tebi pripada, al još se nada da pozvaćeš me k sebi nekada, jer davno si me već otkupio. Ja nisam dostojan da te primim pod ovaj krov,
a ipak reci samo riječ, da ova moja duša ozdravi i da te slijedi. Ja nisam dostojan da te primim pod ovaj krov, ali ipak reci samo riječ, da ova moja duša ozdravi i da te slijedi. Napuklim srcem i mačem, da ti se svidim i kada plačem, jer mi duša samo tebi pripada. Ali još se nada da pozvaćeš me k sebi nekada, jer davno si me već otkupio. Ja nisam dostojan da te primim pod ovaj krov, a ipak reci samo riječ, da ova moja duša ozdravi i da te slijedi. Ja nisam dostojan da te primim pod ovaj krov, ali ipak reci samo riječ, da ova moja duša ozdravi i da te slijedi. Ja nisam dostojan da te primim pod ovaj krov, ali ipak reci samo riječ, da ova moja duša ozdravi